Žaper, ne, suđe uvijek ima gore. Gore uvijek može. Žaper se spušta između stopera, sigurno ulazi u sredinu. Ako gledamo Žapera, ja sam ga na silu ugurao u, kako se zove, u utakmicu, u momčad kola. Ova dvojica, Čelavi i Nečelavi, su predlagali sigura. Ono što je mene impresioniralo kod Žapera je baš to koliko je dobro prepoznao situacije spuštanja, širenja terena, koliko je dobro ta podizanja odrađivao. Ja mislim da Žaperu najbolja, ali daleko najbolja uloga je ta hibridnog trećeg stopera. Zadnji vezni koji će se spustiti ili između dva stopera ili na bočnog stopera, otamo razigravati, u normalnoj nekoj fazi obrane biti zadnji vezni. Ta njegova polivalentnost, ta njegova sigurnost u rješavanju situacija, sigurnost na lopti, ok, malo je tu pritiska koje je bilo na nju, ali prepoznavanje situacija, koliko on situacija spriječio da uopće postane opasni. Ne samo protiv Rudeša, odvrti film natrag. Imao je seriju dobrih reakcija u ovim utakmicama, protiv Osijeka. Isto, ako se vratimo na njegovo vrijeme na gradskom vrtu, jer na opus areni se nije baš naigrao, tu je opet najbolje odrađivao kad je bio ono između stopera i zadnjeg vezna. U fazi napada stoper, u fazi obrane zadnji vezni, i on ti daje tu fleksibilnost da možeš nešto napraviti.